Ja bih samo vas pitao kako gledate na vaš izjednačen rezultat. Pa to je dobro za mir u kući. Tko je zapravo pobjednik? Pa Odgovor. ja uvijek nju zezam da su nas stavili 11, a njih 12, pa kao mi smo na tablicu kad gledaš nas stavili ispred, ali vjerojatno sam zbog glasova žirija, jer kao... kako se to gleda? Gol u gostima, ne znam. Ja to isto ne. Jel znate kako se to To su isto gleda? ponijeli. Pa ne znam kao da Mi smo smo mi pričali isto. prije emisije i nismo uspjeli skužiti kako je neko bio ispred. Ko ide prije? Pa na ja tablici? mislim da su tipa glasovi od vanjskih žirija, što mi nismo dobili skoro ništa, ona je dobila više. Da. Mislim da im je to kao... Kao toj- vrijedniji? Ne, manje vrijedniji, nego da su vrijedniji ovi glasovi publike Ja iz Hrvatske. iskreno mislim da... ne. Ja mislim da je Zato to su onak nas po stavili. abecedi, onak, Metšeft. A jel vam to bio bitan taj Ti si broj? L, ti je bio bila A prije. Metšeft, Ti si prije. A onda je sigurno, Abeceda, kolomuna. možda obrnuto Da. od abecede. A ide se od Z.